Što će se to dogoditi nakon 1.1.2026. godine? Zašto se sve to dešava? Da li čovjek išta rješava ili smo samo tu zbog ravnoteže među zvijezdama? Što nas to čeka u 2026. godini? Čekaju li nas crni dani ili ne? Crni dani? Kraj svijeta? Ili samo još jedna godina puna roštilje i rakije? Pogledajte u nastavku videa. Negativna energija u cijelom svijetu, crnilo koje je zahvatilo sve pore ove naše civilizacije, ovo čudno doba, strah od budućnosti za koje smo svi mi krivi. Igrom slučaja ništa nije slučajno. Znamo za sve što se u svijetu dogodi u trenutku, jer televizija, internet, kolanje informacija nikad nisu bili brži i suroviji. Danas imamo 5 milijardi mobitela. Informacije lete brže od balona na festivalu u Prelogu. Nekad je bio Džingis Kan, Aleksandar Veliki, Grci, Rimljani, razni vojskovođe vodili su ratove po cijelom svijetu, a ljudi nisu znali rezultate njihovih ratova godinama. Možda su zato bili sretniji i mirniji, a danas? Danas smo samo uznemireni raznim vijestima. Možda je tako nekad bilo bolje, nego danas ovako patimo i strepimo od ovog ili onog koje se uglavnom i ne dogodi. Plaše nas raznim informacijama, plaše nas raznim babarogama. Te 1.1. je važan datum jer počinje teška i katastrofalna godina. Doći će ružni dani i slično. Zašto bi te brojčane oznake bile toliko važne? Netko je davno izmislio mjesece, godine, pa onda sate, minute i sekunde. Ali energija ne funkcionira tako, jer određenog datuma ništa se ne završava i ništa ne počinje. Nepotrebni su nam strahovi. Nije to utakmica pa da će u 90. minuti pasti gol ili penal. Ne, život tako ne funkcionira. To je prebanalno. Jeste li vi ikada vidjeli nekoga da u 90. minuti svog života čeka gol? Ne, neće se to dogoditi. Ništa se naglo i odjednom neće dogoditi i promijeniti, pa ni tog 1.1. ni 2026. Energija ne počinje određenom sekunde, minute, da se to može tako predvidjeti. Ratova je bilo povazdan i uvijek ih je bilo, nažalost, bit će i potresa, elementarnih nepogoda. Pa zašto bi onda određeni datum ili brojka godine onda bili toliko katastrofalni? Zašto bi određena brojka to sve promijenila? Sjetite se primjera onog famoznog datuma 12.12.2012. godine i majanskog kalendara. Koliko je tu bilo svega. Svi su čekali i očekivali te ovo, te ono. Ništa se nije dogodilo. Sjetite se onog baga kompjuterskog 2000. godine. Računala su trebala propasti, a mi smo samo nazdravljali. I što na to kažu zvijezde i statistika i povijest? Sad, ako provjerimo što kažu oni koji znaju, navodno znaju, proroci, vidjeli smo da preko 90% statistike ne ispadne, u statistici preko 90% predviđanja ne ispadne onako kako su ljudi predviđali. Analizirajmo. Znači, zvijezde i proroci. Nostradamus je pokazao ili predskazao veliki kraj terora 1999. Ništa se nije dogodilo. Baba Vanga, imao sam prilike posjetiti njezin grob na prolazu kroz Bugarsku, pa ništa nisam, naravno, moram priznati, posebno osjetio i nisam bio fasciniran time da li je ona nešto predvidjela ili nije. Kažu da je. Ona je tako rekla da ovu Europu čeka i suša i pustoš. To kaže navodno 2026. godine, ali mi 2025. smo imali kišu i evo, Ilok još stoji uz Dunav.
Statistika kaže, kao što i sudbina, pratimo loto 6, šesticu, sedmicu, nema sretnih brojeva, nema ni nesretnih brojeva. Povijest Balkana, šetajte malo Dioklecijanovom palačom po Splitu, vidjeli smo i Rimsko carstvo je propalo. Dakle, ako tako razmišljamo, vrlo teško je predvidjeti budućnost, a pogotovo ružno reći, 1.1.2026. ulazimo u neko razdoblje, bit će rata, bit će ovoga, bit će onoga. Na kraju krajeva vidjeli smo šta se sve događalo s Prvim svjetskim ratom, Drugim svjetskim ratom, našim Domovinskim ratom i tako dalje i tako dalje. Prema tome, ljudi su još uvijek tu, civilizacija je još uvijek tu, narodi, nacije su još uvijek tu, više manje s problemima. I kao što sam rekao, svaki problem ima rješenje. Energija se mijenja iz pozitivne u negativnu i obratno i sami ju kreiramo. Činjenica da životni ciklus prolazi i kraj nam je svima, sve je bliži od rođenja, ali ništa se ne događa odlaskom, stare na novu godinu, određenog dana u ponoć i tako dalje. Plaše nas crnim predviđanjima, ratovima, raznim raspadima i slično. No sjetite se da sami sebi kreiramo živote. I možda najvažnija stvar koju trebamo imati na umu je da je neprilika prilika za nekoga. I da u teškim trenucima i trenutnim situacijama i teškim izazovima kriju se mogućnosti za rast i učenje i napredak i pronalaženje boljeg rješenja i boljeg puta. Znači, svaka neprilika je i naša prilika. Treba to znati iskoristiti. Nemojte uvijek misliti, došla je neprilika, došli su problemi i sad ćemo dići ruke od toga. Ne. I ratovi nekada, možda ružno zvuči, ali nekada zapravo izvlače ono jače iz nas i bolje iz nas i nekada, pa ih svi ružne stvari koje se događaju na kraju krajeva, nekada možda nose i bolje, nešto bolje za nas. Život nije utakmica, život nije loto, sedmica ili Eurojackpot. Nema fiksnih brojeva za katastrofu. Brojčano i dolaskom nove, ali smiješno je kako mi ljudi vjerujemo to da će se nešto dogoditi strašno. Nema straha. Sve će biti kako treba biti. Osim što ćemo nakon svih ovih blagdana, ulaskom u novu godinu, biti deblji, ali i jači. Neki više, neki manje. Dragi moji, sretna nam nova godina i samo hrabro, bez straha. Komentirajte svoje strahove, pretplatite se na moj kanal Putovanje i zdravlje, lajkajte i vidimo se u sljedećem vlogu.